Nakon ranog jutarnjeg posjeta službi civilne zaštite u Vukovaru, župan Damir Dekanić posjetio je sjedište, odnosno dom javne vatrogasne postrojbe Vukovar, gdje se osobno upoznao s cjelogodišnjim aktivnostima vatrogasaca. Kako je to običaj svake godine, tako i ove godine dolazimo se zahvaliti svim onima koji rade u žurnim službama na predanom radu, na pažnji koju imaju, na dežuranjima, kada dežuraju dok svi mi imamo neko slobodno vrijeme. Ova godina je prošla sa nešto manje intervencija nego prošle, što je dobro. Došli smo im zaželjeti da u sljedećoj godini bude još manje intervencija, malo pregledati stanje kako je voznog parka, potrebe za opremom. Javna vatrogasna postrojba Vukovar broji 38 djelatnika. Podijeljeni su u 4 smjene, radimo u turnusima 12-24, 12-48. Imamo 7 vozila, znači opremljeni smo za sve moguće situacije koje se na našem području djelovanja mogu dogoditi. Evo, imate možda neki presjek koliko ste imali i kakve vrste intervencija u ovoj godini na izmaku? Imamo oko 246 točno do sada intervencija. Nekakvi novi trendovi kažu da u zadnje vrijeme oko 70% je tehničkih intervencija, sve je manje požarnih intervencija. Vodstvo županije na razmeđu je dvaju kalendarskih godina poželjelo vukovarskim vatrogascima što veću opremljenost i spremnost, te što manje intervencija, a to znači i kriznih situacija koje bi morali rješavati. U nastavku obilaska dežurnih vukovarskih službi i institucija tijekom novogodišnjeg blagdana, župan Dekanić posjetio i nacionalnu memorijalnu bolnicu Juraj Njavro. 2022. godina, slična 2021. godini, došlo je do nekakvih promjena i pomaka unaprijed. Dobili smo poseban status kao nacionalna memorijalna bolnica, što je dosta olakšalo rad i djelovanje same bolnice. Bolnica je dobro opremljena, zanavlja se ono što se potroši, stručni kadar je dostatan, spremni smo puno toga učiniti, pomoći u rad, ono što ne možemo upućujemo u druge više ustanove gdje se takvi problemi rješavaju. To je u mnogome pomoglo da ne pričamo o tome da li će neka bolnica potpadati pod drugu, da li će se gasiti Vinkovačka ili Vukovarska. Dakle, građani mogu biti sigurni, Vinkovačka i Vukovarska bolnica i dalje nastavljaju funkcionirati. Memorijalna bolnica je napravila značajan iskorak u posljednje vrijeme, zahvaljujući novom ravnatelju. Župan je između ostalog donio pune korpe darova koje će bolničko osoblje dodijeliti prvoj bebi i njenoj majci koja se bude porodila u 2023. godini. Mi unazad par godina nastavljamo pozitivan trend povećanja broja djece. To je vrlo mali broj u povećanju, ali nas svako novorođenče raduje i dolaze nam žene, rodilje iz područja koje su iz udaljenih područja, što nas isto raduje, su prepoznali našu kvalitetu ovdje kako radimo. U Vukovarskoj bolnici i ove godine bilježe blagi rast broja novorođenih beba. Do 30. je rođeno 415 djece, što je više, vrlo malo, ali više nego u odnosu na prošlu godinu. Ko vodi, curice ili dečki? Uvijek vode dečki, tako je po statistici. Uvijek imamo otprilike 104 muška novorođenčeta na 100 ženskih novorođenčeta. Uz razmjenu najljepših novogodišnjih želja, ravnatelj Blažanović i župan Dekanić izrazili su obostranu nadu kako će se i u 2023. godini uspješno premostiti svi organizacijsko-financijski izazovi kako bi Vukovarska bolnica nastavila i dalje uspješno funkcionirati.